će biti stadion koji će zadovoljavati sve uvjete druge nogometne lige sa određenim poboljšanjima, to može biti i više, slično je kao i u NK Bjelovaru. Stadion ovdje, koliko sam čuo, će biti završen u proljeće, dakle isto tako će biti sa nogometnim stadionom Bjelovarom, a to ćemo posebno napraviti jednu konferenciju da vidite kako i tamo idu radovi. Dakle, grad pomaže financijski i jedan i drugi nogometni klub i njihove ambicije da uđu u viši rang natjecanja, što vjerujem da će biti realno, će biti moguće, jer oba dva kluba imaju i dobro posložene uprave, ali isto tako imaju i odlične ambicije. Evo, među prvih pet su jedan i drugi, ja vjerujem da jedan i drugi klub mogu ući i u viši rang natjecanja. Tako da, ova jedna dobra sinergija između gradske uprave, između klubova, sa privatnim poduzetništvom, mislim da može napraviti dobre stvari za grad Bjelovar. Nažalost, na našoj županiji mi nemamo niti jednog nogometnog stadiona pravog, sad dobijamo dva u Bjelovaru. To je puno i za razvoj županijskog nogometa i ove ambicije u sportskom smislu koje idu teže ka tome da se uđe i u viši rang. Grad Bjelovar će to podržati, dakle, pratit ćemo ambicije jednog i drugog kluba u smislu sportskog rezultata. Evo, mislim, ćemo pohvaliti suradnju sa gradom Bjelovarom, nadam se da će biti tako i dalje. Stajat nećemo dok god budemo imali ambicije i bilo kakve ulaganja. Znamo gdje se možemo obratiti, znamo da ćemo donekle dobiti podršku za bilo koji projekt koji je na, ja ću reći slobodno, na ponos ove naše male zajednice gdje ovaj klub gravitira, a mislim da će to biti na ponos čitave županije. Sve što vidite temeljeno je upravo na tome da stvorimo uvjete da se bavimo nogometom. Veliko je zadovoljstvo što je grad stao iza tog projekta, što je gradonačelnik kojeg ovog puta pohvaljujem, jer je u svim pregovorima, znači bile to nekakve državne institucije, bio HNS, bilo kakva podrška koja je bila potrebna od strane grada, grad je stao iza nas i to pohvaljujem i to je znak da smo, da postajemo ozbiljan grad. Jako je važno da se to shvati, nogomet je naš, možemo reći, izvozni proizvod broj 1, prepoznati smo u cijelom svijetu po tome i ovo je isto jedan od načina da izbrendiramo svoj grad, da iziđemo na mapu nogometa i da se bavimo nogometom u punom smislu riječi. To bez infrastrukture jednostavno nije moguće. Kad bi sad gledali, stočionice su stare 70 godina valjda, obnavljane naravno entuzijazmom i kako je to, da ne kažem krpane. Broj djece varira, nažalost, zato je o tome ovisi ekonomska situacija i svaka ina, na kraju krajeva infrastruktura. I ono što bi rekao što je bilo presudno, a to su ti bili ciljevi i planovi i razvoj svega ostalog. Znači, jednostavno smo doveli do toga da nam je nogomet stagnirao, da se nogomet ukopao, što ja kažem, u mjesto i tu smo se vrtili u krug. Ovo je sad jedan novi zamah, jedna nova energija i ja vjerujem da će to sve zajedno ići u jednom pravom smjeru. I nije isključeno da u dogledno vrijeme bilo da bude u njihovom igrašenju.